U organizaciji Braniteljske udruge 13. rujan u Jajcu je obilježena 31. obljetnica utemeljenja Brigade Hrvatskog vijeća obrane Hrvoje Vukčić Hrvatinić. Činili su je pripadnici 7 vojni Jajačkog kraja, koji su nakon duge i teške borbe s vojskom bosanskih Srba i 6 mjeseci provedenih u okruženju, zajedno s većinskim pukom i ranjenicima, bili prisiljeni napustiti svoj grad. U Tomislavgradu 18. studenog godine 1992. formiraju brigadu i nastavljaju braniti prostore na kojima žive Hrvati. Znamo reći, mi smo tada od jačeg neprijatelja otišli da bi se vratili, da smo ostali u nekakvoj tada neprijatnoj bitci, sigurno da ne bi se imao ko vratiti. Dakle, mi smo otišli, ojačali, reorganizirali se i ponovo se vratili, naravno sa svima drugima koji su to pomogli i svima hvala velika koji su učestvovali u operaciji Maestral 95. U Jajce su se vratili s akcijom Maestral 95, ponosni što su svoju zadaću, kako kažu, odradili vojnički, časno i pošteno, čemu svjedoči i prošlogodišnje odličje predsjednika Republike Hrvatske Zorana Milanovića. Ponosni na ono što smo učinili, žalosni zbog gubitka prijatelja, ali i svjesni toga da svaki rat nosi žrtve. Mi možemo biti ponosni na to da u svim borbenim djelovanjima gdje je djelovala naša postrojba smo imali vojničku, kristalno čistu borbu i nakon 31 godinu znamo da nismo učinili zlodjela, znamo da smo borili, da smo branili svoj narod, svoj grad i oslobodili svoj grad. Kako su kazali, obveza je sudionika tog vremena i kroz obilježavanje obljetnica prenositi mladim naraštajima istinu o Domovinskom ratu i upoznati sa doprinosom koji su dali pripadnici ove brigade u obrani, ali kasnije i u oslobađanju Jajca. Ova brigada 92. je bila jedna od najboljih postrojbi u HVO-u u cijeloj Bosni i Hercegovini. A što se tiče ustrojenja na današnji dan, čestitam, to je oficijelno i dobila ime i super jedin postrojba. Ono što je bitno da je ona već do tada, 92. je bila brigada sa svojim bojnama, sa sektorima, sa ustrojem. Tako da je Jajačka brigada, što se mene tiče, bila i ostala jedna od najboljih u HVO. Obljetnica je obilježena polaganjem cvijeća i paljenjem svijeća kod spomen obilježja svetom misom u župnoj crkvi koju je predvodio jajački gvardijan Frvinko Marković, te svečanom akademijom na kojoj je prikazan i kratki film koji govori o ratnom putu brigade Hrvoje Vukčić Hrvatinić.